Dobro jutro poštovani gledatelji. Da, mi smo na naplatnim plovu kućicama ovdje u Dugopolju, idemo prema Zagvozdu, u drugom javljanju vidjet ćete i zašto. A sad smo zastali malo ovdje na naplatnim kućicama u Dugopolju jer udarni su vikendi ljetni pred nama i htjeli smo vidjeti kakva je situacija ovdje, kakva je, tko nam sve Dalmatinom dolazi u Dalmaciju. Evo sa mnom je i gospodin Jurašin, voditelj tehničke jedinice Prgomet Ploče. Sam dobro rekla, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, kakva je situacija trenutačno? Imamo ljudi, dolaze turisti? Turisti dolaze, sezona je u punom jeku. Na naplatnoj postaji Dugopolje samo za protekli vikend je prošlo oko 30.000 vozila, što je usporedbi sa 2014. To je porast od 10% na samoj postaji. Znači, počela se koristiti naša Dalmatina. Ja moram priznati da je zaista autoput nešto, čini mi se, najbolje što se u posljednjih 20 godina također nama dogodilo. Jel to jedna zaista sigurnost na cesti? Jel to točno tako? Točno. Najsigurniji promet ipak samo sa autocestom. Kakva je situacija prema Makarskoj? Prema Makarskoj, što se tiče cijele tehničke jedinice Prgomet Ploče. U protekle vikende je prošlo oko 90.000 vozila. Što vam je opet usporedbo sa 2014. godinu, to je porast o nekih 9% na cjelokupnoj dionici. S tim, za na Makarskoj imamo i naplatnu Biokovo, potpuno automatiziranu naplatnu postaju, za tunel Sveti Ilija, tu imamo rekordni broj prolazaka vozila sa usporedom na prošlu godinu 24% veći nego lani. Dobro, dobre brojke. Jeste li primijetili odakle nam dolaze turisti? Pa turisti nam dolaze iz svih zemalja, evo od 1.8. počima Ferragosta, tada ćemo imati najveći broj Talijana da nam dolaze, a za sada većinom Česi, Francuzi, Englezi, u konačnici svi. Hvala vam lijepa. Evo neka posla bude, neka nam turista ima. Evo ja mislim, poštovani gledatelji, da i vidite naše različite registracije. Dakle, dobra jedna situacija ovdje na ulazu u Split. Toliko za sada, vidimo se nešto kasnije, mi putujemo prema Zagvozdu. Evo dakle, dobro jutro još jednom, probat ćemo još jednom, nadam se da ćemo sada imati sreće sa tonom. Kao što sam rekla, mi smo u Zagvozdu ovdje na trgu. Naše goste, ponovit ću još jednom, Vedran Mlikota. Dobro jutro i pozdrav svim gledateljima. Franko Mucić. Dobro jutro. Kao što sam rekla, oni su sve. I volonteri, i organizatori, i dobrovoljci. Što god treba, samo da ovaj 18. glumci u Zagvozdu ide naprijed. Tako je, ali ne samo mi, nego je tu kompletna naša kulturna udruga Glumci u Zagvozdu koja broji dosta članova i volontera i tu su uključeni svi mještani po potrebi. Dakle, kad treba, svi smo na nogama i svi radimo za ovaj naš dragi festival. Program traje skoro cijelo ljeto? Pa evo, ove godine, program obično traje mjesec i pol dana, uglavnom vikendima. Ove godine će to biti od četvrtog, odnosno počelo je 4.7. a završi sve na Veliku Gospu 15.8. Imotska krajina uživa u kulturi? Tako je. Ne samo Imotska krajina, nego šire područje. Ovdje dolaze, publika dolazi iz Hercegovine do Zadra, Metkovića, Zagvozda, dole Makarska, Split. Dakle, velika je, veliki je interes i ovaj trg je svaku večer kad je program je uglavnom dupke pun. Evo, vratit ćemo se na program. Sve ovo besplatno treba kazati. Glumci se kad vam dođu smještaju po kućama, vi ste već svi prijatelji. Da, pa toliko se već to upoznato da glumci izrazu želju točno sa imenom i prezimenom i scenom gdje će oni doći. Toliko su se već udomaćili. Reakcije ovdje u mjestu? Pa reakcije ovdje u mjestu su fantastične. Ovaj festival mora trajati jer jednom je dolazila vaša televizija pa su htjeli napraviti intervju s nekim Zagožaninom u okviru te prasta. Ja sam rekao da Zagožane traže ovdje na zidovima i da i oni koji stoju na nogama, znači kaj sama presa, Zagožani, ova mjesta, ove stolice pustu dragim gostima koji dolazu. Što reka Vedran, iz cijele Dalmacije. Dobro. Treba evo napominjemo, ovo je sve volonterski, ulaz je besplatan. Vedrane, dvije su predstave bile, znači u petak i subotu, je li tako? Tako je. Evo, prošli vikend je u petak bio Lado, naš tradicionalni gost koji je evo već 15-16 godina tu svake godine. Dakle, to je jedna tradicija i nama čast da Lado dolazi, a u subotu je bio teatar Planet Art sa predstavom Ritina škola. Jeste se umorili? Hoćete što mijenjati nakon 18 godina? Pa ne baš, evo, to je, imamo vremena tijekom tjedna da se odmorimo i ja mislim da nećemo posustati dok je zdrave pameti i dragih nam sponzora. Dobro. Evo, neka budžet bude malo jači, jel može tako?
Pa može, ali uglavnom održavanje ovih susreta nije vezano za budžet, jer da je to tako ne bi došli, ne bi postali punoljetni. Dokle ovaj festival je zamišljen kao poklon publici, dokle ona bude dolazila, dotle će ovo trajati, a sa ovim subotom i petkom što smo vidjeli, mislim da vedan sljedećih desetljeća neće moći ostaviti. Evo, hvala vam lijepa, još samo za kraj najavimo ribarsku večer u Zagvozdu. Malo čudno, ali dobro, ajmo. Malo je čudno, to je jedna od najneobičnijih ribarskih noći u Zagvozdu kraj jednog starog turskog bunara, gdje se okupi preko 3-4 pa možda i više tisuća ljudi. A naš festival traje još 3 tjedna. Evo, pozivam one koji žele i koji nisu do sad došli da dođu još 3 vikenda do Velike Gospe i da uživaju u kazalištu i lijepim večerima. Odlično, hvala vam lijepo. A evo i pozivnica za našega Franu koji je obećao da će doći ove godine. Frano, imaš još vremena, prema tome put Zagvozda, imaš vremena do 15.8. Toliko za danas od nas. Lijep pozdrav vama, hvala lijepa. Hvala vama.